Dakle, to gospodine Pilsel, za vas isto pitanje, kada posmatrate retoriku ovih dana u regionu, kako vama to sve izgleda? Jesu mi prevazišli nešto, naučili nešto? Biću, nažalost, grub. Ja sam jedan od hrvatskih novinara koji najčešće i najžešće proziva hrvatsku predsjednicu, koju smatram potpuno deficitarnom političkom figurom. Nisam jedini koji tako misli, ona je jedna periferna osoba. Ja ne znam kako će ta žena doktorirati političke znanosti, kad recimo ponavlja od Poljske do Australije da je Hrvatska živjela iza željezne zavjese. To ona ponavlja i ja podsjećam tu gospođu Kolindu Grabar-Kitarović da je ona dobila vizu, studentsku vizu, kako bi mogla nastaviti srednju školu u Americi. Da je ona slučajno živjela u Mađarskoj ili u Bugarskoj ili ne daj Bože u Albaniji, pitanje da li bi Amerika njoj dozvolila da nastavi studij. Dakle, kad gospođa Kolinda Grabar-Kitarović kaže da vodstvo Republike Hrvatske sa Franjom Tuđmanom na čelu je želio najbolje i radio najbolje za Bosnu i Hercegovinu. Doslovno imamo izjavu čak predstavnika crkve u Hrvatskoj, dakle predsjednika Hrvatske biskupske konferencije 1. decembra u izjavi za Hrvatski katolički radio doslovno kaže da nije bilo Herceg Bosne, ne bi bilo Bosne i Hercegovine. Poslije, ako želite, mogu citirati jednu problematičnu izjavu iz priopćenja koji su dali biskupi Bosne i Hercegovine. Dakle, nažalost, postoji jedno slijepilo koje mi novinari smo dužni rasvijetliti. Ako dozvolite, samo dva kratka citata. Sabrana djela Franje Tuđmana, izjave o BiH i HVO. Dvije vrlo važne, ljudi zaboravljaju te stvari. Dakle, teče 91. godina, sastaje se HDZ BiH i HDZ iz Republike Hrvatske. Kaže Tuđman, ja sam rekao, ili takva Bosna koja će osigurati i interese hrvatskog naroda, ili molim, podjela. S time da sam ja rekao, jedan dio Srbiji, jedan dio Hrvatskoj, a može ostati i muslimanska državica u sredini, ona povijesna zemljica Bosna koja onda ne bi imala mogućnosti nikakvih da ima ambicije stvaranja neke velike islamske države u Europi. 9. mjesec 91. Ali pazite, 11. mjesec 93. srušen je Mostarski most. I Tuđman kaže, ja sam u junu mjesecu zvao i ministra i načelnika stožera Praljka. Molio sam, rekao sam im, u Bosni i Hercegovini se sada vodi rat za područje granice Hrvatske države. Prema tome, treba sve učiniti, pomoći da se to područje održi. Nije nam isto da li će granica Hrvatske države biti Jajce sa Travnikom ili samo s Novim Travnikom, Vitez, Busovača. Sa cjelovitom Bosnom mi bismo izgubili Bosnu u potpunosti. Čitava Bosna bila bi protiv nas. Ali na ovaj način mi ćemo imati, slušajte, granice Hrvatske države kakve možda nikada u povijesti nismo imali 6. novembar 1993. godine. Dakle, tko god se pravi blesav da to nije postojalo, da od početka HDZ je želio aneksirati, raskomadati zajedno sa Miloševićem ovu vašu zemlju, taj laže. I nažalost, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović se pokazuje kao jedna muljatorica.